Time Šakan Škrlin potkraj je prošle godine preuzela dužnost ravnateljice Središnje medijske ustanove Hrvata u Mađarskoj, Croatike. Nije, kaže, dvojila kako već u prvoj godini mandata treba otvoriti ključno pitanje svih medija, vidljivost njihova sadržaja. Kažu da smo malo vidljivi, malo prisutni u hrvatskom medijskom prostoru, u hrvatskoj javnosti općenito, ali je to naravno i odgovornost naših hrvatskih novinara ovdje da se na tome radi. Upravo će to pitanje djelovanje novinara na hrvatskom i dosezi njihovih uradaka u Mađarskoj, ali i Hrvatskoj, biti glavnom temom Dana hrvatskog tiska koji se tradicijski organizira početkom svibnja od 2017. Na okruglom stolu organiziranom u sjedištu Croatike u Budimpešti istaknuta je u tome kontekstu važnost njihovih glasila, hrvatskog glasnika, radio i TV Croatike, televizijskog programa na hrvatskoj na mađarskoj radio i televiziji. Mogli bi biti i vidljiviji. Radi se o jednoj maloj zajednici, kao što znate, i to onima koji govore hrvatski jezik onda još manjoj zajednici. Mi stvaramo sadržaje isključivo na hrvatskom jeziku. Naravno da treba raditi na vidljivosti itekako i našega posla, a u drugim oblicima i pojavnostima vidljivosti u matičnoj novini ili bilo gdje drugdje, nije samo zadatak medija zapravo. Osnivač svih medija na hrvatskom u Mađarskoj je Hrvatska državna samouprava i u njoj djelovanju glasila i dosezi njihovih informacija napose u matičnoj Hrvatskoj posvećuju veliku pozornost. Čelnik samouprave pohvalio je pozitivne iskorake HRT-a. Vidim da smo skoro svaki tjedan u tim raznim emisijama nazočni. Međutim, vjerujem i to da je to jedan sam početak te suradnje, da ima prostora da se ta situacija poboljša, da se više pojavljujemo, da hrvatska javnost upozna Hrvate u Mađarskoj, njihov život, njihove probleme i sve ono što bi mi željeli prikazati. Kao predložak za raspravu o njihovoj vidljivosti u hrvatskim medijima poslužio je dokumentarni film o Hrvatima u Mađarskoj u produkciji samostalnog odjela HTV-a. Imamo program za Hrvate izvan RH koji pod istu kapu okuplja sve informacije koje se tiču Hrvata izvan Hrvatske i to na sva tri medija HRT-a, znači na radiju, televiziji i internetu. Pored toga proizvodimo i dokumentarne sadržaje koji se također bave Hrvatima u iseljeništvu. Uglavnom, trudimo se doista pratiti zbivanja među Hrvatima izvan Hrvatske i u što većem obimu ih predstaviti u programima Hrvatske radiotelevizije. Nakon okruglog stola u galeriji Croatika otvorena je izložba pod nazivom Znanstveno i duhovno nasljeđe Fausta Vrančića.